La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Zatim, koji su razlozi? Mnogobrojni su. Zasigurno činjenje grijeha. Razlozi koji vode do zapostavljanja ibadeta. I onaj prvi koji zna da je posustao u vjeri, da je zapostavio ibadet, da mu ibadet postao težak, neka preispita, ima grijeha, ima grijeha. Kad ovako nazovu ili pošalju poruku, pa sve izokola, izokola, reko, ima li grijeha? Kaže, ima. Poradi na tome, pa ćemo se poslije čuti. Prvo riješi sa grijesima svojim. Na veče, u noćnim satima, ako ima tad grijeha, onda to je nešto posebno. Noć je kod Allaha bolja od dana. Čitajte kuranske ajete. Posebni događaji dešavali se noću. I dešavaju se noću. Isra i Miraž je bio noću. Kur'an je objavljen noću. Allah dželle veala spušta se u zadnjoj trećini noći. Noć. I ti nađeš da griješiš tada Allahu dželle veala. Tada, u trenucima koji su najdraži Allahu subhanahu wa ta'ala, ima grijeha. Zasigurno. Pa grijesi su razlog zasigurno koji vodi do zapostavljanja i ostavljanja ibadeta mnogobrojnih dobrih dijela. I čitajmo govore Selefa šta su govorili. Sufjane Sevri kaže, zbog jednog grijeha 5 mjeseci nisam mogao ustati na noćni namaz. Kada čuješ zbog kojeg grijeha, onda nam je jasno zašto mi 5 ili 50 godina može ustati na noćni namaz. Kaže, vidio sam čovjeka da plače, pa sam rekao, pretvara se. Licemjer. Ne plače radi Allaha. Kaže Dahak, ne znam, nijednog čovjeka da je naučio Kur'an pa zaboravio osim zbog grijeha. Osim zbog grijeha. Grijesi su zasigurno prepreka i čuvajmo se dobro da ne omalovažavamo grijehe. Čuvajmo se dobro da ne omalovažavamo grijehe. Omalovažavanje grijeha je teže od grijeha. Omalovažavanje grijeha je teže od grijeha. Zato vodimo računa, kao što vodimo računa o nafilama, da činimo nafile, vodimo računa i o činjenju malih grijeha. Jer mali grijeh, grijeh po grijeh, sagore čovjeka. Kako kaže poslanik alejhi selam, spominje se primjer, kada putuje skupina ljudi, pa nakon dužeg putovanja odsjednu, hoće da sebi spreme hranu, pa se razlete i traže grančicu, jedan, drugi, treći, donesu mnogo, potpali, sebi spreme hranu sa grančicom. Jedan došao s jednom, drugi došao s drugom i zapale vatru i naprave sebi ručak. Isto tako, grijeh po grijeh. Kaže se da je za male grijehe zadužen poseban melek. I kažu učenjaci, ako je poseban melek zadužen za male grijehe, onda je to nešto posebno. Ne treba i ne smije se to omalovažavati.